Pozdrav svima. Evo, znači, dosta vas me pitalo zašto menjam non stop znači smještaj. Već jednom sam rekao zbog čega menjam smještaj. Radi džušta, znači, da budem iskren, evo tu sam i sa prijateljem svojim. On isto može da vam potvrdi, isto dobro zna džušta ko i ja. Znači, zašto menjam non stop smještaj? Evo ovako. Naravno, mi uselimo prvi mjesec u smještaj, popola platimo nebitno po 80 maraka da nemo, po 90, po 100, nebitno koliko da nemo para, zavisi kakvi je smještaj. Kao što ste mogli da vidite, da sam u roku dana promijenio jedno 15 smještaja, što nema niđe, znači, u istoriji, tako i na svijet, da se može za godinu dana promijeniti 15 smještaja. E, to se ovako zapravo dešava. Prvi mjesec mi naravno uselimo, to sve fino, i kad dođe 5 dana pred da moramo da platimo za drugi mjesec kirije, on ima, znači, pare, a međutim, kao što vi već znate, prokocka, popije, uzme kod dragi sebi hrane, sat, košulje, nešto tako uzme. I onda meni kaže, ajde ti plati smještaj, ja ću te vratiti pare. A to znači, nemoće mi se da u meni vrati pare. Ja radi sebe moram da uplati smještaj za nas dvojicu. I onda kad treba u meni da vraća pare, znači ne vratim novac. Znači, njem kaže, neću ovdje sad ima 100 maraka, me daje 20 maraka, on mi kaže, of, kao puno je. Koliko može biti puno, ja platim 200 maraka smještaj za nas dvojicu. Ti bi sad bio u jajnj tamo, bez ičega, bez struje, bez vode, bez ičega bi bio u jajnj tamo. Znači, što je sjest? Dobro, jeste. Ja kad nisam imao smještaj, da sam bio na ulici, ja sam imao njega, kakva takva situacija, ali jebiga, što ja sad tu mogu. Šta ću da kažem? Zbog toga. Druga stvar je, sad sam sa mojim prijateljem tu odlučio da živim sada s njim. Kao što sam već obećao, drugi mjesec da živim sa prijateljom, zato što svi nemaju znači izdržati. Evo sad ponovo izlazimo sa smještaja, užo sam uselio u Obarskoj, znači ponovo izlazi smještaj zato što on ponovo nema para, nijedan do sad smještaj on nije platio. Znači, ni jedan smještaj, do sada i 15 smještaja u roku godinu dana nije platio, to nisam ti odam pričam, ali jebik, ja sam to govorim. Šta se još što vam kažem, znači, ko s njim što budem, jebik, on ima državni posao, mislim, je državni, ali ono, radi u SEPO firmu, ja naravno još uvijek na odadnjemce radim, ja ću kako zove ići na hranu, ima svaki dan hrane, on naravno kad dobije platu. Jesi. On će naravno kad dobije platu, kako se zove, smještaje plaćati kiriju, kirija je možda 150 maraka uvr glave. Znači, a ja ću da svako večer se pobrinem u vezi hrane, nebno svako večer, svako peto večer. Nek mi ode čita moja Nemca u hranu, ali hoću da od sada budem, znači, u smještaju, da non stop ne moram da se brinem za svaki mjesec, ako me razumijete. Ali ću za Jolta, ali ja rekao sam već ne, da se sekiram za njega i da se brinem za njega i da razmišljam više o njemu. Znači, to je to, kako se zove. Nekom sam malo sam o sebe, da baš da vidim kako će on sada bez mene da se snalazi. Znači, za hranu i za smještaj. Baš me to zanima. Evo, dva dana sam bio u Brčkom, kod sestri sam bio, međutim on zove preko nekog drugog telefona mene. Kao ko bragi, on se zabrinu, gdje sam ja. Ajde, dobaj, nije veze. Zatim ja došao u smještaj, on me pojio i kolač, i smoki, i Coca-Cola popio, i stvari mi nosio, i on se zabrinuo zbog mene što me nema. A on to sve pojio i obuko moje. Ovo što pomoću da kažem, da nije da nešto kritikujem Đorđeta. Jes mi izlazio meni u sused 100 puta, evo kad sam izgleda puštao dom, nisam imao svoju vlastnu kuću, više sam odje, jebila njegova taka je kuća, bit ću opet mu pomoć koliko budem ja mogao njemu. Naravno, i on sve može isto da pomogne, ali ja ću u prulazu, ako bi zatraja para, ću mu dati sigurno 10-15 maraka, nebitno. Uglavnom ću ti pomoći i pomoći ću mu naravno, kad bude trebao da se okupa nešto tako, da ne plaća prđak, da plaća, kako zove,
smještaj, da, predočno da ne plaćam, predočno da bi se samo kupao. I eto, mislim, ni ovo nije 100% sigurno, ali evo dogovaramo se upravo ja i moj prijatelj da priđem koji ga smještaj. Sad zavisi da li će to biti 100%, ja znam da hoće, zato što ono, dobar je, zašto ono dobar, znači, vredan je, evo ga će radi 15 dana u SEP, znači ima tu iza hitne pomoći smještaj, ima svoj koji plaća, koliko sam ja razumio, 200 maraka, a mi ćemo naći neki drugi za 150. I to je to. Eto, pozdrav. Čao, ja se nadam da se živio u ovome klipu. I eto, vidimo se.